Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Mjeseci u godini na njemačkom jeziku. Monate des Jahres: Siječanj, Januar, veljača, Februar, ožujak, März, travanj, April, svibanj, Mai, lipanj, Juni, srpanj, Juli, kolovoz, August, rujan, September, listopad, Oktober, studeni, November, prosinac. Dezember. Monate des Jahres: Mjeseci u godini na njemačkom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.